Ovo je magazin Snovi kuća Dom, a u rubrici Dom i snova gledamo primjere najljepše izgrađenih i uređenih kuća, jer prema njima ne ostajemo ravnodušni ma gdje god da živimo. Danas pogledajte kako izgleda jedna lijepo izgrađena prizemna kuća pravoga onog oblika sa terasom i dvorištem. Njeno unutrašnje uređenje je takvo da je pravi spoj starog i novog i tako je napravljen jedan zanimljiv vizualni utisak. Thank you.